Znači 10.000 lajkova hoće za ovo jer ja ću sad skočiti u lavu. Znači sad brzo lajkajte da spasite KC-a. Štite i moji, prije nek što krenemo u samu epizodu Minecrafta, idemo vidjeti koliko ćemo uspjeti sakupiti lajkova. I naravno nemojte zaboraviti zaštitati subscribe kod TinExa i mene. Znači izgrmite, pošnitajte to zvonce, stavite sve notifikacije. Ajde vidim da li to možete. Napišite to dolje u komentaru, hashtag jesam, hashtag MarkoKC-a, možete i hashtag TinEx. Uglavnom lajkajte, ja ću vam ostaviti srce. Mislim neću vam samo ja, ostavit ću vam i TinEx sam i sad... Joj, kakvo jutro! Dobro jutro, TinEx! Alo? Je, a šta ti je opet si potpat? Pa di si ti, vedi prijatelju moj, jesi mi dobar? A evo me, jesam, evo malo tučak me pobudio, liže me ovdje po glavi. Pa sviđa mu se to, sviđa mu se, znaš, slanci. Slušaj, jesi umoran od jučer, a baš mi se naravno. Moram reći da jesam, evo, samo dođi, gledaj odavde kako lijepo sad izgleda farma. Baš lijepo izgleda, ja još nisam ni završio onu svoju farmu što se krenuo raditi, znači, i znaš koliko imam za danas to napraviti, ajoj Tine. Uglavnom štiteri moji, danas ćemo raditi jedan brutalan challenge u samom Minecraftu, a to je da ćemo danas govoriti da na sve što TinEx kaže. Tako da šta god da TinEx kaže ja ću reći da. Znači danas TinEx, danas je tvoj happy day, razumiješ? Danas... Evo slušaj, ako budeš prestrog, vjeruj mi da ću ti vratiti za sve. Znači vratit ću ti to. Vratit ću ti pa ćeš vidjet. Može, ali u idućoj epizodi onda ja govorim tebi ne na sve što ti kažeš, a može tako? Pa čuj, može, ja se slažem, možem. Promijenio sam termin, više nije video, točnije epizoda u 12, nego u 9 sati ujutro kod mene prva izlazi, 10 sati 00 kod TinExa, tako da prvo idete kod mene pa idete kod TinExa ili pa možete jedno i drugo, možete na obačke gledati epizode, kako god vi želite, imat ćete u opisu sve epizode, cijelu playlistu, tako da brzo to pogledajte i zaštitite tamo like, subscribe, a mi sad nastavljamo sa epizodom Minecrafta. Tine, nemoj zove, kak si prošao preko? Šta radiš tu gore? Slučajno sam vam pao, ne smijem nikako da se pomaknem jer ću upast. A sad kad se, pošto mi krećemo sa Tinčom. Ja, challenge-om, ali slušaj, prije što mi krenemo, ja moram da krenem dolje da nešto pojedem. Ne, vrati se ti vamo. Šta? Pa Tine, trebam da jedem danas, pa nemoj to radit čovječe. Znači, a bil ti udareno 15 puta ovom zvonu, a? Ne, bi buras bježi, bi. 15 puta ljudi, pa neć valja. Jedan, kako neće da se lupa, čekaj. Desnim klikom. Desno. 1, 2, 3. Tine, ubit ću te za ovo zvono, čovječe. Ljudi, udaraj. Kaci, hoćemo jesti. Da. Idemo dole, jesti, ja nemam pravi. Silazi. Pa ja isto nemam ništa. Čovječe, ja imam jednu jabuku, ali to bi ostavio za konja. Ma ostavi, za sebe ostavi. TinEx moramo danas je... Pa ostavit ću budale, i ti skoj. Danas ćemo, budemo pokazali šta smo sve napravili da vide. Može. Morate vidjeti štiteri moji šta smo ja i TinEx napravili. Nemam hrana. Oću, evo ova zadnja dva krugića. Daj, vamo. Šta ću ja da jedem, Tine? Briga me. Šta ću da ja jedem? Evo, baked potato, dobre, ima nešto. Ne, nema! Šta je ovo? Dobre. Šuti, ima, dobre, ja mislim da mi nemamo. Da smo sirote oca. Reci. Ajde da tebe nešto TinEx pita. Aj, pitaj. Možeš ti pojesti ovu jednu ovdje ribu? A hoću, što ne bi? Pa ja što ne bi? Buras, šta je ovo za ribu? Nešto je mutno, nešto se vrti u glavi, šta je ovo? Buras, pa umriću, kako da se izlječim? Šta je ovo? Mlijeko ti treba. I, ću umret. Mlijeko. Uzmi mlijeko, eto ti ga dole. Budalo jedna. Ljudi, šta mi je napravio, nisam ni znao da ova riba to radi. Ljudi, šta je ovo? Ajoj, hvala ti Kace, hvala. Na čemu? Budalo jedna, džubre jedna, sad ću ti lupiti pa švit. Sam probaj, samo probaj. Pa rekao si sam probaj, di si? Hoću. Ne, odmak se tamo, nemoj da te moram i mačem. Joj budalo. Ti napraviti jedno 20 krugova oko kući, a? Evo. A daj TinEx, nisu se tako dogovorili, znači rekli ste da ćemo... A buraz! Hoću. Hoću, ajde. Ajde, ja što čeka, dojde da ti napraviš 5 krugova, ajde. A ubit ću te za ovo, znaš, čekaj, da pojede mesa, ne mogu... Dobro, imat ćeš priliku u moju epizodu da se odložiš. E, ali vidit ćeš, štiteri moji, patit će za to. Pišite mu tamo, svašta mu pišite na video. Tek jedan te prožori, bola, nemoj... O, pa šta ti ja ličim na onog Bolta, jesi normalan? Vidi me što trčim. Jaj, vidi. Brže to. A trošim hranu, dej. Nisi ni krug prošao, trči brže, skači, ajmo bolan. Evo, skači čeće, evo. Kao što ti kaoš ja ću to napraviti, daj šut, nemoj meni nervirat. Znači, sunce ti. Trčim ja, evo. Koji je to krug TinEx, ja sam već zaboravio. Ne znam više, zavrtilo mi se u glavi. Evo, ljudi, kako prvi? Nije, jeste prvi, da. Znaš šta, kad se mogao ti stat i iskočiti jednom s balkona. Jes ti šališ? Ne. Pa ja ću tebe ubiti. Ja ću tebe ubiti. A buraz, još nisam ni... Čekajte da se nahranim. Mogu ja bez hrane. To je to. Sa balkona kažeš? Da. Buraz, pa ja ću daš koliko, možda i umrem. Pa šta me briga, mislim, razumiješ me. Oj, džubre jedno, znači... Koliko ti je ostalo? Ostalo mi 4 srca, koliko? 5 srca mi točno ostalo. Budalo jedno. Ajde još gore, kako sam farmio su napravio buraz. Uglavnom, idem, pratim te ja, tek što radim. Ovdje sad nemoj tam sjest, ovdje imamo mrkvu, ovdje je sam mrkva. Znači uspjeli smo donijeti 13, uspjeli smo donijeti 13 mrkvi, bukvalno da sagradimo sve ovo ostalo. Ali ostala mi još samo jedna ovdje u ruci. Dobro, a šta gore je onda sugar cane? Da, gore je sugar cane. Na šta nam fali ovdje? Trebali bi nabaviti one lopače tako da možemo hodat po ovoj vodi, znaš. A napravit ćemo buraz. Morat ćemo ići farmati to. Uglavnom to nam treba. A dole ima još jedno iznenađenje, to ti nisam... Koje iznenađenje? Gdje da vidim, gdje ne nađi? Mi smo konstantno, nemoj slučajno vstao, mi smo konstantno kod villađera nalazili sijicu, ja sam odlučio da posadim. Mislim da je ovo krompir. Dobro. Od maksa nemoj stati. Ovdje je lubenica. Dobro, tu pa lubenicu imamo. Pa sad ćemo imat lubenicu, a imali smo samo sijic, nismo nikad imali pravu lubenicu. Dobro, okej. Tako da, i mislim da još nešto ima, ako nije ovdje u sredini da je nešto posađeno, ali vidit ćeš, gledam kada se ja sam stvarno grada, mogo sam stvarno donio nešto da jedim. Aj, odem. Jesti, donešću, idem, nije problem. Ne za pojed. Pa, ali čekaj, pa ja imam u sebe, čekaj, joj, sad sam napravio bezvesi krug, evo imam ja u sebe, evo. Imam bezvesi, pa daj nešto da tim pojedi. Evo, pa evo, pojedi ti nešto, džubre jedno. Šta misliš kad se dodimo neš pecat, a? A čekaj da pokažem Sivko ja i ovoga mudija tvoga. Čomane! Jo, štiteri moji, kao što možete vidjeti, ja i ti smo nabavili svoje konje. To smo napravili u live streamu. Tako da da, Sivko, ovo je Sivko, pozivite Sivka, a ovo je tu Čoman. Čoman je zlatan, da jeste zlatan je, jer je Tin pronašao zlatno odijelo za Čomana. Čoman je džubre jedno sretno. U live streamu koji smo radili kod kaca. Šta si rekao? Joj, nemoj da te više čujem. Šta? Loba, ne diraj, hoćeš pecat? Hoćemo, pecat ćemo. Ajmo, čekam tamo, ali ja nemam štap. Ti nam donesi 2 štapa, eto. Ajoj, evo sad ću. 2 štapa. Čekaj, gdje su materijali, tu ima. Jo, pa nismo ovo zakrpili. Šta nismo zakrpili? A vidit ćeš. Znaš šta? Kaci, bil ti spavao vani malo ovako sa zombijima? Au, buraz, ja sam napravio grešku. Pa ovo ne valja. Šta bi ja? Ili ti spavao vani sa zombijima? Bi, jeste, to bi. Šta se napravi ovo? Uzmi krevet i dođi van da spavaš. Buraz, ja sam, evo idem, ali na šta se napravio? Znam ja šta si napravio. Kako si ja budala? Kvalitetna budala. Ponesti sebi krevet i pomoš evo ovdje. Krevet mi je gore, ili ima tu ovdje, čekaj. Pa ima tu neki sigurno viška. Evo sad ćemo naći mi krevet, nemo ti da brineš. Evo da se ja sebi krevet, da sam ovdje, znači dobre. Evo, gdje trebam krevet? Ma evo, stavim tu, eto. Da stavim tu? Ma ja, ajde. Evo. A ti tu lezi, evo ja ću otići gore, pa ću molet spavat, ali neka tebe, a neka ja ću te malo odozgo gledat. A džubre jedno, kako ću ja, Šta kako ćeš? Ali zombi će biti vani, budalo jedna. Ima veze, čekamo sada malo zombija dođe. O, ne, brzo Tine lezi spavat, ajde, ne boj biti glup, ne, ajde. Čekaj da te malo razbudim. Zombi, tu smo, raid, zombi. Tine, bježi, spavat, neću te čut. Bjež spavat. Okej, idemo. Joj, šta si se naspao? Evo, i one međe džubre jedno ostavilo me van, ti spavati, zaplatit ćeš mi za to. Staj, alo! Sad će doći. Pa neću valja van i spavat. Čekaj. Da ja znam možda budala oče. Da, ja sam baš htio, to mi je bila želja da spavam. Da. Gdje si ti, ne? Gdje si ti? Ha, tu sam. Gdje si ti? Šalim se, malo se igram skrivača sa tobom. Gdje si? Evo me, tu sam ispred kuće. Čuješ me tu kuću? Pa ispred kuće, brate, ne iza. Evo, dolazim. Mogu sam kroz kuću, budala. Oh my god, znaš kak si me uplašio, nisam ti vidio name tag. Čulo jedno. Jao, kak si me uplašio. Znači ko Enderman si mi iskočio, majke, znači uplašio sam se, srce mi je štiteri i voj stalo džupredno. Hej, šta je, da pecamo? Ček, sad će napravim štapove. Hajde, čekam tamo. Evo, sad će napravim štapove, čekaj, tu moramo, čekaj, nema, ovdje. Čekaj, pa Tine, mi nemamo stikove. O, da lažem. Napravi stik. A sad ćemo napraviti šuti. Kako sam se uplatio, ja ne verujem. Znači, kako si to odradio, svaka čast. Joj, znači nisam ti vidio tak. Znači nisam ti uopće vidio tak. Evo ga, napravio sam štapu jednom, evo ga. Dobre, jednom. Dobro, pa nađu, daj taj jedan štap da ja pecam. Evo ti, izvoli. Daj, pa daj. Evo! Evo, izvoli. E, hvala. Molim, nemoj ti brinuti. Opa, šta? Možeš da pokažem jednu moćnu stvarcu. Koju? Ne, okriven se. Dobro. Hoćeš ti to kokicu možda frknut? Neću, ma neću. Au, ode nam kokica, budalo jedna. I onda ja ubijam kokiš, eto. Ti ne dobit ćeš bat. Gledaj sad kad ufatim ovdje delfina, druže moj. Ma ja ću ufatim, ne, ja morskog psa hoću, ima da ufatim njega. Ko bi će prvo zagriz? I sad će tebi. Ma on će tebi. Vidi, meni ide. Opa, ima prvu ribu. Pa ribu. Salamona nekakvog. Ajoj, salamu. Evo i meni. Opa, neko meso. Jao, to je ono od zombija, ali tako? Evo, meni ide. Kako sam ja nama napravio ovako iznad ovo, na malo s visine pecati. Pa treba s visine. E, a moćemo hobotnicu pecati. Šta je to? Dobio sam fiš. Hoćemo peca hobotnicu kaci. Aj, ali kako nju pecati? Nema pojma, ubiti odmah. Budalo. Pa što ćemo ju ubiti? Evo ide riba. Ja tebi jedan. Fish tap. Da, fish tap. Ha, imam dva komada sada. Ja bi tebe nešto sad pitao. A, šta mi pitao? Čak, sad će mi riba. Šuti, ide riba, ide tebi. Jao, koji ti sreće imaš. Kace, bih ti ubio ove sve koke. Sve? Da. Puraš normalno dobi. Pa onda, ajmo brate, šta čekamo mi? Ajde, evo. Sve i baš moram ubiti. Sve. Burazo, kako ćemo bez koke? Sve do jedne, imamo jaje, valjda ćemo imati sreće. Au. Jao, ljudi moji, znači džubre ubi mi sve koliko je si sad. Nisam ja, ti si. Pa to je pravi što ja ubijam sad. Tebe ćemo tuž za ubijanje koki. Nismo te rekli KC ne diraj koku, KC ne ubijaj koku. Ja! Buraš, nemoj to govorit. Brate, sve si pobio koku, da si ti normalan. Pa jesi mi rekao? Šta sam ti rekao? Ubi sve koke. A ti si mogu reći ne izgubi challenge. Uraz, ne želim izgubiti challenge, budalo jedno. A ti zbog challenge-a pobio sve koke, pa mogu mi šta bi ti... E, pa i te dve moraš ubiti, alo? Ne! Pa što si sad dodao? To meso, šta bi ovdje nek se peče, nek imam, odmah, naš. Gledaj, Đubra, bježi. Kako da stavim tu? Sam stavi. Bura, zakače si mi udicami na glavi. Udicami na glavi. Kada se bjeti iskočio u lavu na 2 sekunde? Buraš, pa umreću. Neću. Dobro umreću. Dobro, hoću! Ti trebao Jolje Krivaku, umrem i izgubim sve. 5000 lajkova za ovo. Šta 5, 10? 10.000! Znači 10.000 lajkova hoće za ovo jer ja ću sad skočiti u lavu. Znači sad brzo lajkajte da spasite KC-a. Joj. Joj, Tine. Tako da te teže izaći, ajde. Čubredo. O, Tine! Peće di voda, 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 voda! Eto ti vode. Aaaaaa, Čubredo. Kako ti još jednom skočio tamo? Bi. Đubre jedno, idem! Aaaa, Tine, umreću, ne, gori, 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 ne, vodu, vodu. Oooo, Tine, Đubre jedno, dođe vamo sad, dođe vamo. Ne. Imaš sreće dok ovaj challenge traje, ali vratit ću ti za to! Đubre jedno. Samo probaj, kad se naći, imate. Smije vrat kad se kući, pošto pošto sam daleko. Vraćamo se, Đubre jedno, ja sam gladan. Gladan sam, ostao sam na 3 srca. I možete zapamtiti za cijeli život. Bog će te kazniti za sve ovo što si napravio KC-u. Ne, pa vidjet ćemo tek šta što ti da uradiš. Pošto još ne znamo, razumiješ. Ja ću tebi, ha! Neću ti ništa ja pričat o to. Neću, ali vjeruj mi da ćeš plakat, rasplakat ćeš se. Dobro. I ti joj. Šta mi je napravio, ja ne verujem. Šta radiš, Tine. Što ti je baš, šta plaćeš? Pa tužan sam šta si mi napravio, Đubre jedno. Ubio sam sve koke, nemamo više koke. Spavao sam sa zombijima vani. Evo koka. Ali pečenih buraš, nisu žive, ne hodaju više. Pa ti vam stao u kut, evo ovaj ovdje. Evo, stoj tu 3 sata. Bil ti tu stojao bar? Pa ja bi. Aj, tako, stoj i nemit se nad, samo u to gledaj. Ma ja ne mićem se budalo jedna, šta mi radi ljudi? 3:28 AM. Alo, pa ti još tu. Pa ja sam Đubredno si rekao da stanem u kuti, ja stojim u kut već 4 sata ovdje govno jedno smrdljivo. Šta mi radiš to? Pa kakav je to challenge? Spava kad se, ja nešto više moći, evo. Ako su ljudi lajkali, nešto više moći. Ljudi jeste lajkali, napišite ovo komentar. Napišite ako jeste, da me prestane više moći. E, sad ću mu, ja vratit ću mu za sve. Ajde, zatvorta vrata. Evo, oću. Taman su 24 sata prošla. A ja, i sami ne možeš više ništa. Ja svoj challenge odradio, mršću bredno smrdljivo. Tamo nemoj mi slučajno kod Cuke, mene će ovaj moj Cuku malo spavati. Oći da te oće ugrist, lako noć govna jedno. Vratit ću ti, zapamti ovo. Vratit ću ti sve. Vratit ćeš, nećeš, aha. Ne mrš govna. Shine on me, shine on me. I've been going out of my head. I've been waiting for someone to give me help.